kazalištu Kerempuh još jedna premijera. Policija poljskog dramatičara Slavomira Mrožeka. Drama je objavljena 1958, ali čini se da je aktualna i danas. U studiju pozdravljam redatelja dramaturga Mirana Kurspahića, te glumce Borka Perića i Vedrana Mlikotu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Premijera je sutra. Sutra je u 8 sati u satiričkom kazalištu Kerempuh. Politička satira, kaže se u najavi predstave, kritika totalitarnog režima koji nadzire sve i svakoga. Što još možemo reći našim gledateljima? Sjajan prvi dramski komad, možda najpoznatijeg poljskog dramatičara Slavomira Mrožeka. Glavna nekakva paradigma tog komada je kad neprijatelja nema, treba ga izmisliti. Jedan teatar apsurda, koje je pitanje koliko je danas apsurdan nakon toliko godina. Ili koliko nam je poznat. Da. I stvar je u tome što je u pretpostavka u komadu je da je državi toliko savršena, da je narod toliko lojalan, da policija gubi svoju funkciju, pogotovo odlaskom posljednjeg zatvorenika, koji u ovom slučaju igra Vedran. I tu dolazi do zapleta, ukoliko policija želi taj represivni aparat, ukoliko želi opstati, mora naprosto neprijatelja stvoriti, kao šef policije kaže, roditi. Da. A on je posljednji zatvorenik, a Borko? Borko je narednik provokator. Borko, izjasni se. Pa ja sam narednik provokator, sluga režima ili sustava, međutim, I otpadnik tog istog sustava na neki način, i dokaz da ako dovoljno vjeruješ možeš biti i za i protiv sustava, tako da i bit će ti dobro, bit ćeš zadovoljan. Puno pozitivno. Da, tako da teatar apsurda, pitanje je nažalost koliko je to danas zapravo i apsurd, ta cijela teza tog traženja zapravo nepostojećih neprijatelja i nominacija nekih neprijatelja kojih nema da bi ih imali. Nažalost, čini mi se da je to sve manje fikcija, sve više realnost na ovom nekakvom velikom političkom planu. Pa, čak možda i na ovom našem mikroplanu. Malo ovako našem, isto. Vedrane, kao posljednji zatvorenik. Kao posljednji, da. Meni je ovo posljednji moja prva suradnja sa Miranom i posljednja s Borkom. Ja to sam htio reći. Ja sam ovo obrnuto ne što je on. Dakle, ja sam u prvom dijelu zatvorenik, odnosno taj posljednji zatvorenik koji postaje kasnije lojalan sustavu i kasnije postajem dio tog sustava koji vrši isti onaj, kako bi rekao, terorizira isto onako kao što je on to radio u prvom dijelu. Dakle, to je jedan ciklus, odnosno krug koji se zatvara. Ovo je jedna drama koja je, ima niz drama koje su napisane u povijesti dramaturgije koje su vanvremenske, odnosno mogu se u svakom društvu, sad je pitanje samo koliko posto, da li je to 10, 20, 30, ali i u ovoj drami sigurno ima nekakvih elemenata koje mi danas imamo u našem društvu i u našoj vlasti i ma ne. Tu će se možda mnogi prepoznati. Dakle, to što se tiče redateljskog postupka, dan je jedan vanjski okvir, ali što se tiče same dramaturške intervencije, ona je minimalna, osim nekih eventualno štrihova i pokoja riječ, doslovno čak toliko ni ne rečenica, zato što u toj mjeri odgovara, jer komad, dakle, unutar sebe ima jedan vrlo fin, sofisticiran mehanizam koji se, ja mislim, treba slijediti, koji je, koliko je komad okrenut protiv totalitarizma, toliko je okrenut protiv birokracije, jednog birokratskog sustava koji naravno postoji unutar represivnog aparata, kao što policija jest. Politička satira, satira uopće kao takva, danas baš i nije u modi. Pa nije u modi, kažu za satiru da je zapravo prošla forma zbog toga što danas kao možeš sve reći na glas, nema potrebe više prikrivati, stavljati nekakve alegorije, skrivati se iza nečega. Ali nisam baš toliko optimističan da je u društvu baš toliko dobro i da su slobode baš u toj mjeri. Naravno, na zapadu nominalno da, postoje nekakva prava, ali postoji nešto što se zove i politička korektnost. Vidimo u kadru čovjeka u narandžastom iz Guantanama, poznato našim gledateljima. Tako je. Ima niz, dakle, u ovom vanjskom okviru, vanjski okvir možemo nazvati da je geopolitički. A unutarnji okvir je jedna mikrocjelina koja se, mislim, jako dobro može, dakle, upisati na ovu našu svakodnevnicu, ovu našu sredinu,
koja obiluje apsurdima puno većim onome od Mrožeka. Borko, koga ćemo još spomenuti s kojoj radi na predstavi? Pa svakako Damir Poljičak, s kojim dijelim dobro i zlo u ovoj predstavi. Igramo istu ulogu, mi smo alternacija, Vili Matula i naravno jedina cura Anita Matić-Delić koja igra moju suprugu, odnosno našu suprugu u predstavi. Tu je dakako i scenografija, kostimografija, cijeli autorski tim koji će sigurno bolje Miran nabrojati. Miran. Nina Mija Čikeš kao scenograf, njena prva scenografija, mislim, vidjet ćete da je sjajna. Katja Šunjić, Kudin, moram napomenuti njeno drugo prezime, s kojom surađujem već dugi niz godina, sjajna naša kostimografkinja. I Nikša Marinović koji radi glazbu i koji ima isto tako ulogu u samoj predstavi. Ono što me sad zanima... I Saša Mondekar, light design. Rasvjeta. Vedrene suradnja s ekipom Kerem Puh. Borko, čuli smo zadnja predstava koju radite s njim. Koju ja radim s njim, da. Ali moja prva u angažmanu. Ja sam inače već napravio 3-4 predstave u zadnjih 10-15 godina u Kerempuhu. Tako da nema potrebe. Gluma se u svakom kazalištu, ako je pravi glumac, treba osjećati kao doma. A ja se stvarno u Kerempuhu tako osjećam. Na stalnom ste sad. A sad sam i u stalnom angažmanu. Tako da evo ovo je... Sam bi rekli uhljeb. I to je moja prva predstava. Borko je već dugo uhljeb. Da, ali Miran ne. Pa ja ne mogu biti. Ja sam poput Cvjetića koji skače od kazališta do kazališta. Evo, od sljedećeg tjedna sam već u ZKM-u, pripremam novi projekt, tako da nema odmora dok traje obnova. Uz to snimam. Htio sam primijetiti samo, mene su uvjeravali da u ovom studiju super radi klima, nije istina. Ovdje je jednako vruće koje u mom studiju. A meni paše da je toplo. Meni baš paše. Ja bi još da je toplije. Ali ti si mi rekla da moram primijetiti kako, ja nisam rekla kako si neobično seksi danas. Dobro, to je i zbog tebe, naravno, ali i zbog odjeće. Privedimo ovaj razgovor kraju od sutra u Kerempuhu policija. Mislim da je ovo bila sjajna najava. Poštovani gledatelji, ako dođete u Kerempuh na predstavu, sigurno će vas i Miran Kušpeh ih počastiti sa par komplimenata kao i mene. Tako je. Hvala lijepa. Vama hvala što ste došli. Hvala i tebi. Ćao.